U ovom videu prikazat ćemo kako koristiti Geo5 modul metoda konačnih elemenata te kako dobiti rezultate slijeganja nasipa. Najprije trebamo definirati geometriju i osnovne parametre u topologiji. U kartici Settings postavljamo Plane Strain za linearne konstrukcije, a tip analiza ćemo postaviti na stabilnost kosine. Za standard izaberemo Eurocode 2. Prelazimo na karticu Interface gdje definiramo granice našeg terena. U naredbi Setup Ranges možemo namjestiti granice terena po X osi te dubinu terena od najdublje točke naše konstrukcije. Nakon toga kliknemo na Add Interface te grafički ili tekstualno unosimo točku po točku. Također imamo i opciju uvoza DXF formata u kojem smo već nacrtali naš profil tla u nekom drugom softveru. Nakon što smo dodali razinu terena, dodat ćemo još jednu granicu koja će prikazivati rub naše brane. I još jednu koja će prikazivati granicu između dva tla. Prelazimo na karticu Soils gdje odrađujemo klasifikaciju tla. Za prvo tlo ćemo odabrati pjeskoviti mulj. Model tla ćemo postaviti na More Coulomb kako bismo mogli pravilno zadati parametre potresa. Za drugo tlo ćemo uzeti šljunkastu glinu i kliknuti na OK plus Assign. U kartici Rigid Bodies ćemo definirati težinu krutog tijela koje će simulirati našu konstrukciju brane. Za težinu ćemo uzeti 25 kN po metru kubnom. U kartici Assign ćemo dodijeliti naša tla odgovarajućim segmentima profila jednostavno klikom na odgovarajuće tlo, a zatim klikom na odgovarajuće područje. Sljedećih nekoliko naredbi se odnosi na zaglađivanje mreže konačnih elemenata na određenim područjima kako ne bismo imali predugačak proračun, već točnije rezultate dobivamo samo na željenim mjestima. Možemo dodati nekoliko slobodnih područja. Možemo jednostavno klikati grafički po linijama gdje želimo progustiti mrežu i dobiti točnije rezultate. Unesemo radijus oko naše linije koji označava veličinu područja i duljinu konačnih elemenata. Nakon što smo to odradili za sve linije, možemo ići na Mesh Generation. Ovdje odabiremo veličine segmenata na koje želimo podijeliti našu konstrukciju. Nakon generiranja mreže možemo vidjeti da je mreža gušća na mjestima gdje smo postavili progušćenje od 0,3 metra, a na ostalim dijelovima su elementi duljine 1 metar. Nakon što smo definirali topologiju, možemo preći na prvu fazu izgradnje. U izborniku Activity izabiremo koji dio konstrukcije će nam biti u toj fazi neaktivan, ukoliko je to potrebno. U izborniku Water postavljamo razinu vode uz pomoć GVT-a ili koeficijenta RU ili pornog pritiska. Vodu možemo zadati grafički ili tekstualno, te je dovoljno unijeti dvije točke. Unutar izbornika Beams možemo neke od naših elemenata profila pretvoriti u gradne elemente. A u izbornicima za točkaste linijske ležajeve možemo i dodatno podesiti rubne uvjete naših elemenata. Sljedeća tri izbornika se odnose na pojačanje kosine, o kojima ćemo reći nešto više kasnije. U izborniku Surcharge dodat ćemo opterećenje koje će djelovati na razini terena na određenoj lokaciji koja može biti i pod nekim nagibom. Veličinu opterećenja ćemo postaviti na 15 kN po metru kvadratnom. Ukoliko primijetimo nelogične plastične regije, kao što je plastično ponašanje glave sidra, možemo postaviti elastične regije unutar kojih nikad neće doći do plastičnih deformacija. U izborniku Earthquake ćemo upisati horizontalni i vertikalni koeficijent te unijeti regiju koja će biti pod utjecajem potresa. Potresnu regiju unosimo sa tri točke grafički ili tekstualno.
Nakon što smo unijeli sve parametre, možemo preći na analizu konstrukcije. Pri vrhu ekrana možemo jednostavno promijeniti rezultate, ovisno želimo li prikazati slijeganje, porni pritisak ili deformacije tla.